Imate staru zen doskočicu, to ste vjerojatno čuli. Kaže ovako, ako je u šumi palo stablo, a niko to nije čuo, da li je proizvelo zvuk? I na tome se kontemplira. A? I sad ovako, dakle, prvi odgovor koji ispališ iz stopa, misli naravno, promatrao ja, ne promatrao, ako je palo stablo, proizvelo je zvuk. Onda se malo bolje zamisliš, pa onda kažeš, pa gle, a možda i ne, jer, pazi ovo, šta je zvuk? Zvuk je senzacija koju ja imam, koja proizlazi od toga što do mog uha dolaze neki titraji zraka, koje onda uho ulovi, interpretira na neki način, pošalje slušnim živcem u mozak i to je ono što ja zovem zvuk. Dok nema nikoga da to čuje, to nije zvuk, to je više titranje zraka koje može biti interpretirano kao zvuk. Ok? Ali zapravo postoji još jedan nivo ispod toga, još jedan luđi nivo, a to je ovo. Ako je stablo u šumi palo, a niko tome nije svjedočio, niko to nije čuo, onda nije palo. Odnosno, pad stabla je jedna od mogućnosti od beskonačnog broja varijanti koju nitko nije fiksirao u realnost ako nije tome svjedočio. Ti zapravo moraš svjedočiti tome, pa ma šta to bilo, da bi fiksirao tu realnost. Ako to niko ne vidi, ako to niko ne primjećuje, onda je to samo jedna od mogućnosti. Možda se dogodi, a možda i ne, vjerojatnije ne. Tek kad usmjeriš svoj fokus svijesti, onda stvari postanu stvarne.